Da li je kasno za ulazak u neki kripto projekt je pitanje koje mnogi od vas znaju postaviti nekome, a četiri su razloga zašto mnogi ljudi postavljaju takvo pitanje. I zato pogledajte ovaj video do kraja i naravno prokomentirajte, zanima me svakako vaše mišljenje o ovoj temi, biti će jako zanimljivo i potrudit ću se da ne odužimo. Dajte jedan jedini like, puno ćete pomoći u razvoju ovog kanala. Ovako, našli ste neki projekt, gledate neki projekt, njuškate neki projekt i tako dalje i onda odete u neku Telegram grupu, Whatsapp grupu, pitate kolegu s posla, nebitno, negdje, tražite drugo mišljanje, odete na Facebook i tako dalje i postavljate uporno pitanja ljudi, da li je kasno da uđem u ovaj projekt. Koji su razlozi? Razlog broj jedan zašto bi netko postavio ovo pitanje, imamo ih četiri, razlog broj jedan je vjerojatno ljudi nisu dovoljno educirani jer da su dovoljno educirani onda bi sami znali napraviti dobru kvalitetnu kripto istragu pronjuškat neki projekt i sami donijeti svoje odluke bez potrebe da nekog uopće pitaju za drugo mišljenje a najčešće ti neki ljudi koje oni pitaju za drugo mišljenje su ljudi sa nekim tamo nadimcima po raznoraznim grupama u komentarima sa tko zna kakvim imenima po facebook grupama u nekim kripto zajednicama i tako dalje i najčešće vi uopće ne znate ko su ti ljudi, koliko novca imaju u kriptovalutama, koliko dugo su u kriptovalutama, da li su zaradili, da li su izgubili, da li su kockari, da li, da, li, da li tradaju, da li holdaju, imate jako malo informacija, najčešće vi stječete neko mišljenje o njima na osnovu ko zna kakvih rasprava i onda dolazite svoj novac, svoju životnu ušteđevinu, svoju plaću, svoju zaradu, idete ulagati u neku kriptovalutu na osnovu njihovih mišljenja. Tako da, to je razlog broj jedan razlog broj dva je nesigurni ste u svoju odluku znači već ste donijeli odluku i već ste odlučili idem uložiti u taj i taj kripto projekt u taj kvalitetan nekvalitetan mimara šitara brnbla, nebitno kakav je projekt vi ste donijeli odluku ali onda u jednom trenutku uhvatite sebe da ste nesigurni i idete po drugo mišljenje, tražite nekoga koji isto donio odluku, već je kupio i tražite da vam on potvrdi i da vi tako dobijete još jednu dodatnu sigurnost. Ali pazite, niste dovoljno sigurni, može to znak da ipak ne trebate ući u taj kripto projekt. Razlog broj tri. Niste napravili dobro istraživanje, znači bili ste brzopleti, uletili ste možda u FOMO, uh, hvatali ste se samo dva tri parametra, zapostavili ste možda mnogo važnih činjenica kad se istražuju razno razni projekti, niste bacili oko apsolutno na svaku stavku, ne radi se o jednoj stavci, dvije, tri, nekada se radi i po 50-60 stavki koje treba dobro pročešljati dan, dva, tri, najčešće da bi se uopće moglo donekle povezati onako kvalitetno što je taj projekt u koji vi želi uložiti novac. Znači, razlog broj 3 je da mnogi uopće ne naprave potpuno i kvalitetno dubinsko kripto istraživanje. Razlog broj 4, ovakvi slučaje imamo puno. Našli ste neki kripto projekt, na samim početcima, nema puno holdera, nema veliki market cap, još nije na puno mjenjašnica, vidite da rade nešto kvalitetno, nešto dobro, nešto opipljivo, nešto što će u budućnosti, vi već vidite, osjećate da, ćete, da će sigurno to malo zaživiti, da će kripto zajednica to prepoznati i vi ste tu sumnjičavi i ne kupite, ne uložite. Propustili ste, sve ste napravili, research, sve super, ali niste kupili. I sada, prošlo je neko vrijeme, mjesec, dva, i taj projekt je napravio već puta dva ili puta tri. A vi onda i dalje idete, griza vas, griza vas, mislite da je zaista još može ići i idete onda tražiti drugo mišljenje od nekoga i pitate može li ovaj projekt još ići. Prijatelju, našao si ga na vrijeme, otkrio si ga na vrijeme. Sve ti je bilo na dlanu, Napravio je već puta tri. Pa možda ne trebaš ići pitat nekog za drugo mišljenje za taj projekt. Zaboravi ga. Jer čim si ti njega našao tada, a on je napravio puta tri, znači da si tada rabio dobre metode pretrage, da si rabio dobre strategije. I radi je zaobiđi sada ovaj koji je napravio taj puta tri, ali sada sa istim tim metodama ide radi neku novu kriptoistragu i traži neki novi projekt. I kad budeš siguran, e onda uđi na vrijeme. A ovaj pusti. Gotovo je. Očekujem svakako da u komentar napišete vaše mišljenje, da date jedan jedini like, a ovdje imate dva videa, nemojte propustiti da budete u zaostatku i vidimo se uskoro već u idućem.